Idemo ukratko još predstaviti neke megalitske fenomene u Imotskoj krajini. Konkretno nije baš tako često uočavati ili povezivati crkve i megalite, međutim postoji megalitske crkve upravo u istoj okolici. Koje? Da, pa ovo je malo dalje, ali upada u taj bazen. To je negdje u Omiškoj Zagori. Vrlo lijep primjer. Dvije megalitske crkve u istom selu. Jedna se zove Crkva Svetog Maksima, selo se zove Tugare. Crkva Svetog Maksima se nalazi na vrhu brda. Potpuno je fascinantno ko je uopće izvlačio te megalite, kako su oni obrađivani, kako su tako lijepo uklopljeni. Vidi se i to da je ona zapravo, ova današnja crkvica koju mi imamo, ona je zapravo napravljena na megalitskim temeljima. Tu je nekada bio nekakav hram, koji očito danas više nije tu, ali su iskorišteni njegovi ostaci da bi se napravila vrlo lijepa, vrlo skladna crkva, vrlo akustična, po svim zakonima svete geometrije. I što je posebno fascinantno, sa strane mora, sa strane Dugog rata, uklesan je put koji vodi kroz planinu. Znači, neko je doslovno morao odvaliti jedan dobar komad planine i uklesati tamo prolaz da bi se uopće moglo doći. U podnožju planine, sa sjeverne strane, nalazi se crkva Uznesenja Blažene djevice Marije u Tugarama, koja je također napravljena od megalitskog kamenja. Mi ne znamo ni koliko je to staro, ali primjećujemo i po ornamentici, ali i po tradiciji Poljičke republike, da je tu nekada cvala jedna velika civilizacija koja je ljubomorno čuvala svoju baštinu, kako pismo, tako i glagoljašku liturgiju, ali i određenu političku tradiciju, jer su oni imali određeni tip, ne bih rekao nacionalne neovisnosti, ali jedan tip neovisnosti svakako koji su priznavali u svoje vrijeme i Mlečani i Turci. I birali su svog vlastitoga kneza i imali su društveno uređenje po svome običajnom pravu. Svuda po svijetu su megaliti zabilježeni u velikim zidovima nejasne namjene, velikim kompleksima koji se danas smatruju da su bile vjerske naravi. No eto, jedino u Dalmaciji postoje i baš megalitske kuće, mada se mora reći da se tu i tamo u Italiji pogotovo može naći u nekim ulicama ili podrumima i drugdje, ipak ostataka te megalitske kulture koja je tamo pregrađena, naravno, gradnjom Rima. No, megalitske kuće u ovom kontekstu su ipak prilično jedinstvene u svijetu. Gdje ste na njih naišli, a i par slika će ih ilustrirati? I imamo i mi, da vas dopunim, imamo i mi takve megalitske, kao u Italiji, ostatke. Imamo recimo, ja mislim, Kiklopska ulica u Starom gradu na Hvaru, gdje se može ući u kuću i vidjeti takve stvari. Kada sam ja svojevremeno obilazio teren sa Gerijom Bajtcliffom, koji je bio i kod vas gost, onda smo razgovarali o tim megalitskim fenomenima na području Dalmatinske Zagore i ja sam ga pitao, dobro, upravo što ste vi rekli, znamo za piramide, znamo za zidine, znamo za hramove, znamo za sve te stvari, ali da li mi znamo da su igdje sačuvane ili postoje megalitske kuće, nekakve tako male seljačke kuće koje su napravljene megalitskom gradnjom? On je mene rekao, ja nigdje nisam čuo za ništa tako, a pogotovo da bi bilo sačuvano ili danas u upotrebi. Mi baš to imamo u Zabiokovlju. Dio toga se nalazi na području Poljičke republike. Znači, najbolji primjeri se nalaze u selu Kostanje, gdje mi imamo megalite od 2,5-3 tone koji su ugrađivani u kuće. Jedan je vrlo znamenit, ogroman kamen koji se nalazi iznad vrata kao nadvratnik. I kada sam ja razgovarao sa tim ljudima iz tog sela, a vrlo je zanimljivo da Poljičani imaju i upravo iz tog kraja imaju jednu tradiciju klesanja koja se zove klesanje na čiklop. Vrlo zanimljivo. Kiklop, čiklop. Kod nas čiklop znači preklop. Klop dolazi zapravo od toga, zato što je to zapravo poligonalno stijenje koje se onda na jedan vrlo inventivan način uklapa zajedno i ono lomi sile putem trešnje. Zapravo su to uklopske zidine, a ne kiklopske, kada bi smo se igrali reći. Uklopske zidine, odlično. Znači, savršeno uklopljeno kamenje. Upravo razgovarao sam o ovome megalitu nadvratniku
I pitam ja jednog tamo čovjeka koji se također bavi klesanjem i on kaže sljedeće. Kaže on, znaš šta, ajde da je on našao kamenolom, što je nevjerojatno, odakle se uopće izvlači takvo kamenje. Ajde neka ga je on obradio, kaže on, ali kako ga je uklopio? Kaže, za uklopiti jedan ovakav kamen, kaže, ti ga nebrojeno puta moraš dići s poda, gore ga staviti, vratiti ga dole i tako dalje i tako dalje. Također, mi znamo da čovjek je uvijek radio na pragmatičan način. Znači, radio je nešto što mu je lako, nije radio ono što mu je teško. Znači, to otkriće zapravo implicira da je to nekome nekada bilo lako graditi, ali ne samo to, nego da je ta tehnologija bila široko dostupna, ne samo velikašima, kraljevima, carevima i tako dalje, nego da je to praktički i narod mogao raditi. Vrlo je zanimljivo da narodne predaje govore o divovima koji su gradile takve kuće, a oni čak govore, znači, da su divovi radili male kuće i da su im noge virile van. Nakon toga imamo kosanje i podgrađe.